poštovani predstavnici porodica žrtava, poštovani uzvanici, časni oci, dragi mještani sela Plavno, dragi gosti. Avgust je za većinu ljudi miran mjesec. U doba velikih vrućina sve utihne. Za Srbe iz ovog kraja avgust je najteži mjesec. Mjesec u kojem se prisjećaju napuštanja svojih domova, smrti i razaranja. Dolju, Žagroviću, Strmici, Ličkom Tiškovcu, Kosovu, Očestovu, Mokrom Polju, Zrmanji, Gošiću, Varivodama. Smrt je pokucala na vrata onima koji su ostali na svom ognjištu, na svojoj zemlji, onima koji su vjerovali da je častan život na svojoj djedovini dovoljan zalog za poštedu od osvete. Nažalost, oni koji su im obećavali zaštitu i mir okrenuli su glavu dok se zlo događalo. Po razbacanim zaseocima našeg Plavna u periodu tokom i iza Oluje stradalo je više od 30 civila. Ubijeni su bolesni i stari, ubijeni su kako bi se zatro trag njima, a naš trag je čvrst i postojan već vjekovima. Svjesna sam da bol porodica koje su izgubile svoje najmilije ne jenjava, već da se pojačava svakom nepravednom odlukom sudova, svakom birokratskom preprekom povratku, svakim izljevom mržnje prema Srbima. Pravde još nema, a zakon šutnje jači je od časti istine. Tokom svih ovih godina mijenjani su iskazi sudionika koji nisu ništa ni vidjeli ni čuli. Nisu znali tko je akcijom zapovjedao, ni tko im je bio na terenu nadređen. Osuđena je jedinica, ali niti jedna konkretna osoba. Kao da su zločine počinili duhovi, a ne ljudi sa imenom i prezimenom. U 27 godina od operacije Oluja, zločini protiv civilnog stanovništva nisu procesuirani. I Mandićima, isto tako za zločin u Kijanima pokraj Gračaca. Nepravda i zlo koje su se dogodile hrvatskom stanovništvu na ovom prostoru početkom 90-ih ne mogu i ne smiju biti opravdanje za niti jedan zločin. Procesuiranje ratnih zločina nije samo pitanje istine i pravde te zadovoljštine porodica žrtava, već i ispit zrelosti za nas i našu državu da pokaže da stoji iza riječi koje slušamo da ratni zločin ne zastarijeva, da su sve žrtve iste i da su svi ljudi ravnopravni. Istoriju ne možemo promijeniti. Mrtve ne možemo vratiti. Ali Hrvatske i potpredsjednik Boris Milošević donijeli su prošle godine zaključak o revitalizaciji Grubora kako bi se pripremili i proveli infrastrukturni projekti, komunalno uređenje, obnova i sanacija obiteljskih kuća te stvorili uslovi za život. Zajedno sa gradom Kninom i Šibensko-kninskom županijom. Osigurana su potrebna financijska sredstva i zajedno s porodicama koje su živjele u Gruborima radimo da se život vrati u Grubore. Ured za ljudska prava i prava nacionalnih manjina 29. jula utvrdio je popis korisnika te je Središnji državni ured za obnovu i stambeno zbrinjavanje raspisao javnu nabavu za projektiranje i sanaciju prvo ovih kuća koje će se obnoviti, a nakon toga idemo i sa ostalih 13 kuća koje će biti izgrađene ovdje u Gruborima. A da čovjek nije u svojoj kući dug poput vječnosti, ali vjerujem da je na vidiku i početak konkretnih radova i da ćemo sljedeće godine na ovu tužnu obljetnicu vidjeti kako gori svjetlo u Gruborima, ne prvo nakon Oluje, nego prvo u jednoj od kuća koja će biti obnovljena i sanirana. A to je svjetlo života i svjetlo nade. Znam i da zidovi i kuće nisu dovoljni da bi se život vratio i da nam je potrebna i rasvjeta i prijevoz i socijalna skrb, dostupnost medicinske pomoći, radna mjesta. To je zadatak ove vlade, predstavnika županije i grada i činit ćemo sve, svi zajedno, da ove riječi prate i konkretna djela i da u narednim godinama ovaj kraj bude pun ljudi, ne samo na tužne obljetnice, već da svakodnevno slavimo vjenčanja, krštenja i zajedno Srbi i Hrvati da zajedno slave krsne slave.
Neka je vječna pamet svim žrtvama, a još jednom i na kraju želim reći da se trebamo sjećati svih žrtava, jednako onih u Varivodama, Gošiću, ovdje u Plavnu, Gruborima, ali i u Škabrnji i Promini, i da nas sve ove situacije i ratne strahote ne razdvajaju, već spajaju, da sutra budemo bolji ljudi i da naši narodi konačno žive u miru, jer mi to možemo i u mnogim sredinama to i pokazujemo. Hvala vam.